Klub i Vukovac će dati izjavu povodom zakona sjemenu, a kasnije zastupnik Mlinarić vezano za terorizam u pokretu. Dakle, danas smo se okupili sa raznim razlogom, čisto da upozorimo javnost na odredbe spornog zakona o sjemenu, sadnom bilju i materijalu u poljoprivredi, gdje zapravo je taj zakon već prošao Vladu Republike Hrvatske i bio je usvojen od strane vlade, dakle na sjednici prije Božića. Međutim, sporne odredbe tiču se posebno članka broj 16 koji govori o tome da se zapravo zabranjuje našim poljoprivrednicima uzgoj sjemena za vlastite potrebe, dakle za potrebe vlastitog gospodarstva, pa i za potrebe ishrane stoke na svom gospodarstvu. Ja ću iskoristiti priliku pa spomenuti istraživanje Eurostata koje govori o tome da zapravo više od 30% stanovništva koji živi u ruralnom prostoru živi na rubu siromaštva i isključene socijalne aktivnosti. To je jako važan podatak jer upravo je ta kategorija stanovništva ona koja koristi sjeme za vlastite potrebe i na taj način uspijeva opstati u ovako nezgodnoj situaciji koje su politika i sve one mjere i zakoni koje donosi Ministarstvo poljoprivrede prouzročile. Gdje nema isti tretman kao što je bilo tu na Markovom trgu, gdje je onaj mladić 20 godina koji je učinio samoubojstvo. To je proglašeno od gospodina Plenkovića terorističkim činom. Spominjao je sanitarne kordone prema nekim političkim strankama. Uzimao je nas i Domovinski pokret kao primjer da treba sanitarni kordon prema nama. Postavljam pitanje, zar nismo svi isti u ovoj državi? Zašto se pripadnici četničkih formacija i oni koji su se borili protiv Republike Hrvatske imaju bolji tretman nego hrvatski branitelji? Za tog maloga koji je počinio taj čin koji osuđujemo i ne opravdavamo, ali njemu je se išlo u tom maltene DNA mu se analizirao tko mu je otac, jer mu otac hrvatski branitelj mu. Ovdje za ovoga čovjeka zna se da se zove Milorad A i ništa više. Nitko ne spominje da je taj čovjek živio u Zagrebu, da je očeo dobrovoljno se boriti preko Beograda, da je očeo se boriti u Pakac i da je imao arsenal oružja u svojoj kući. Znači, nisu isti kriteriji. Hrvatske branitelje se stigmatizira, a krajinske vojnike i abolirane četnike imaju povlašteni tretman. Pitam se zašto?